Specijalist anesteziologije, reanimatologije i intenzivne medicine, specijalist hitne medicine i subspecijalist intenzivne medicine, istaknuti liječnik, znanstvenik i sveučilišni profesor. Sve to je dr. Josip Žunić. Trebao sam studirati teorijsku fiziku, međutim zakasnio sam na upis, slučajno upisao medicinu. I završio je za rekordnih 4 godine i 9 mjeseci. Opet slučajno stiže na anesteziju tadašnjeg centra za medicinu u Karlovcu. Nigdje drugdje nije bilo mjesta, nisam ni znao što je to anestezija. Predanim radom i vizijom dao je nemjerljiv doprinos razvoju medicine, znanosti i obrazovanja u Karlovačkoj županiji, ali i šire. Iza svega stoji briga za čovjeka i njegov život. Mi smo u životnom procesu uglavnom odlučivali temeljem impresija. Mi smo pipali, slušali. Ja sam to želio objektivizirati. Žunićev protokol za zbrinjavanje ranjenika u ratnoj bolnici u Topuskom primjenjivao se u Karlovačkoj bolnici u Domovinskom ratu. Što ranjenici trebaju dobiti od lijekova i bio je značajan po tome što je sve to dokumentirano. Prva županijska lista lijekova, prva služba za anesteziologiju, intenzivnu medicinu i liječenje boli u Hrvatskoj, nove tehnologije i metode liječenja, studij sestrinstva, tek je mali dio svega čime je nepovratno unaprijedio zdravstvenu skrb, a što nastavlja raditi i u mirovini. U mirovini jesam, ali umirio se nisam.